obzirom na sigurnosnu situaciju, mislim da je katastrofalno što je Plenković odlučio upravo u ovako složenoj sigurnosnoj situaciji prekinuti odnose sa predsjednikom Republike s kojim bi trebao suodlučivati o pitanjima koje se odnose na vanjsku politiku, na obranu i sigurnost. Sasvim slučajno, pitanje NATO saveza je pitanje koje se odnosi na vanjsku politiku, na obranu i na sigurnost. Očekujem da Plenković se privede razumu i shvati koliko je njegova odluka loša, da se napokon počne funkcionirati u ustavnim okvirima, da vlada počne komunicirati sa predsjednikom Republike i da se naš stav o ovim pitanjima, od vanjske politike pa nadalje, uskladi. Ponovit ću još jednom. Ovo nije odluka koju ja mogu donijeti sam, niti zauzeti stav sam. Ovo je odluka koju će za SDP donijeti predsjedništvo naše stranke.